Adam. Bu ne araştırma? Uvaženi zamjeniče gradonačelnika, dame i gospodo članovi gradskog vijeća, dame i gospodo odbornici, otvaram 25. sjednicu Skupštine grada Subotice. Konstatujem da postoji kvorum za rad jer je u sali trenutno prisutno 43 odbornika Skupštine grada. Pretvara se na dnevni red da usvojimo zapisnik sa 24. sjednice Skupštine grada. Molimo primjedbi na zapisnik sa 24. sjednice. Pošto nema primjedbi, molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 43 odbornika